Sigurno su te barem jednom cura, žena, majka, sestra nagovarale da upišeš plesnu školu. E sad si na pravom mjestu. Ja sam Marko iz plesne škole Lijeva i desna. Ja sam Vanja. I danas smo romantični, senzualni, ali i drski i bahati. Uz to plešemo i tango. Danas kada kažemo tango, većina ljudi automatski pomisli na argentinski tango. Međutim, mi danas radimo internacionalni tango. Tango naravno je nastao u Južnoj Americi i to kao ples robova, a onda su mu se dogodile Britanija i Francuska, koje su mu dale nekakva pravila, uokvirile ga u neke standarde i formalizirale ga na neki način. Danas ga plešemo kao jedan od pet standardnih sportskih plesova, što je onako... Ljudi najčešće pomisle, kad razmišljaju o tangu, misle da je to latinoamerički ples, no nije. I da ne duljim puno, razmaknite fotelje kod sebe doma, a mi ćemo ovdje, krećemo. Naravno da mi kao plesači moramo interpretirati tu glazbu koja svira. I sad, tango ima taj udarac koji se ponavlja non stop i naglašanje. I svaki od tih udaraca je jedan quick, jako bitno. Dok je slow, dva quicka, znači traje duplo dulje. Dva udarca su slow. Da to kažemo da je tango ples kontrasta, stalno nam se izmjenjuju quick i slow koraci. I onda dolazimo do još jednog izraza koji je iznimno bitan za tango, možda ste ga naučili u glazbenoj četvrti i osnovne, a to je staccato. Što je staccato? Čvrsto, isprekidano, odrješito i sve te neke pridjeve vežemo za tango jer je on upravo takav. S obzirom da tango spada u domenu standardnih plesova, naravno da je držanje super, super bitno. Što znači istovremeno laktovi gore, ramena dolje. E sad, jedna mala razlika je sa našom lijevom rukom koja za razliku od valcera više nije elegantna, nego puno oštrija što priliči tangu. A to znači položena paralelno s podom, dok je desna ruka naravno na njenoj lopatici. Cure, vi se s vašom lijevom rukom obuhvaćate partnerov lakat i primate ga sa donje strane ruke. Tango nema neki osnovni korak koji ponavljam non stop, pa na tog radim određene figure, već je to skup figura koje povezujem zajedno, kao neka mala koreografija. Krenut ćemo s najsličnijom figurom nekom osnovnom koraku, to je walk, gdje se on kreće dva koraka naprijed krećući lijevom nogom, ona ide dva koraka nazad. Nije teško, pogledajmo. Dečki imaju korak naprijed lijevom nogom, korak naprijed desnom nogom i to je to. Uvijek kad idem prema naprijed, vrijedi za cure i za dečke, idem preko pete. Dečki. Lijeva, desna. Slow, slow. Cure, imamo. Slow, slow. Cure, idete desnom nogom nazad, dok dečki idu lijevom nogom naprijed. Samo dva koraka. Prvi, drugi. Glavna ideja progressive linka je zapravo povezivanje figura i promjena smjera. To su mali, oštri, brzi koraci i prvi put u tangu susrećemo se s onom promjenom glave koja je onako malo filmska. Ono što je važno naglasiti je da upravo u ovoj figuri mijenjamo poziciju tijela iz zatvorene u otvorene. Kao što smo rekli, figura progressive link služi promjeni smjera. Kako za cure, tako i za dečke imate dva mala koračića. Dečki imaju lijeva noga naprijed, desna u stranu, cure imaju desna noga nazad, lijeva u stranu. Kako izgleda samo ta figura izolirana, kasnije ćemo je spojiti s drugima, pogledajte u paru. Dečki, lijeva naprijed, desna u stranu. Imamo i tu promjenu glave. Cure, nazad, strana. I onda se krećem prema tamo. A kako to izgleda sa figurom prije koju smo naučili, to je walk, pogledajte. I slow, slow i link. Prva je figura. Stanem naprijed, stanem naprijed i link, mijenjam glavu. I krećem se prema tamo. Cure. Cure, imamo. Slow, slow, promjena glave. S obzirom da nam je u figuri closed promenade tijelo otvoreno, mi gledamo i krećemo se u istom smjeru. Figurom closed promenade ćemo izaći iz linka figure koje smo radili malo prije. Dečki, lijeva noga naprijed, desna noga naprijed, lijeva na stranu i spojim noge. Još jednom.
Lijeva, desna, lijeva, spojim. Cure, idemo. Desna, lijeva strana, priključi. I sad ćemo to povezati sa figurom link. Napravit ćemo link plus ova zadnja figura koju smo radili. Link, pam pam, slow i quick, quick, slow. Dolazimo do zadnje figure u tangu za današnju emisiju i zapravo je manje bitno kako se ona zove, više je bitno kako ona izgleda i kako se pleše u paru. Ali zove se rock turn i ona služi promjeni smjera. Ljuljamo se i zibamo jedan oko drugog i onda kad ste negdje plešete, dođete do zida, onda odplešete rock turn da se ne zabijete u zid, nego izbjegnete i nastavite plesat dalje. To je figura koja nam omogućuje da se okrenemo jedan oko drugog i počnemo cijelu koreografiju iz početka. Možda će vam biti lakše odmah da znate da je zovemo onako kolokvijalno zibanje ili ljuljanje. Vidjet ćete o čem je reč. Kako figura izgleda u paru, pogledajte. Dečki kreću sa lijevom nogom naprijed. Walk, walk. I sad, prvi korak ide oko nje, drugi ide kroz nju, treći ide nazad. I nazad, strana, spojim. Timing je slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. I sad sve te četiri figure možemo spojiti u jednu malu koreografiju. Krenut ćemo naravno s prvom figurom danas, to je walk, walk. Dečki, lijeva, desna. Idemo na link. Lijeva naprijed, desna u stranu. Idemo na close promenade. Lijeva, desna, lijeva, spojim. I zadnja figura, rock turn, walk, walk. I zibam, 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 nazad, strana, spojim. Timing. Slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. Slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. Ako već nikog niste uspjeli zavesti tangom, možda da probate ružom. I s obzirom da smo na YouTube-u, bacite like, share, follow, subscribe i sve što ide uz to i dođite u najzabavniju plesnu školu u Zagrebu, naravno, lijeva i desna.